prije u Jugoslaviji svi smo znali koji je najviši vrh. To je bio Triglav. Sada kad nekog Hrvata pitaš koji je najviši vrh u Hrvatskoj, mnogi neće znati, unatoč što sam napravio mnoge emisije i film o tome i tako dalje. To je Dinara. Ali ipak u svijesti ljudi Hrvata i ostalih Velebit je nekako najviša, najveća i najopjevanija planina. Hoćeš, nećeš, Velebit je najvažnija hrvatska planina. Kako zbog svoje veličine i geografskog položaja, tako i zbog višestrukog utjecaja na hrvatsku prošlost, sadašnjost, a vjerovatno i budućnost. Ova div planina, dugačka preko 100 kilometara, položena je u pravcu sjeverozapad-jugoistok, od Senja do Obrovca, što je veliki dio hrvatskog primorja. Velebit je sa jugozapada neraskidivo vezan za Mediteran. Pod njegovim skutima sa morske strane nalazi se niz šarmantnih gradića poput Senja, Karlobaga, Jablanca i Starigrada. Praktično čim iz Jadranskog mora isplivate na obalu, već ste se počeli penjati strmim padinama Velebita. Hrvatsko primorje danas ovoj državi donosi goleme zarade od turizma, ali nije uvijek bilo tako. U prošlosti je zemlja u unutrašnjosti bila višestruko skuplja, a obala je bila praktično nenaseljena. Ipak, civilizacija je točak svog razvoja pokrenula naprijed, pa iako bure i dalje pušu, morska obala danas je izvor mnogih zadovoljstava, naročito kada veseli domaćini broje novac na kraju sezone. Na sjeveru je prostor Like i Gorskog kotara. Ovaj dio unutrašnje Hrvatske karakteriziraju šume i livade nesvakidašnjeg šarma i ljepote. Idilu upotpunjavaju pitoreskna sela i gradići koji žive svojim mirnim životom. Kontinentalna klima uvjetovala je način života, estetiku i arhitekturu ovog kraja. Vodovodni sistem postoji, pa ipak, pored svake od seoskih kuća je neizbježna čatrnja, prostor za skupljanje kišnice. Ovako dobivena voda koristit će se za sve poslove, od pranja veša do zalijevanja cvijeća, pa i za piće ukoliko se ukaže potreba. Velike šume pogodan su prostor za život svim životinjama, a posebno medvjedima. Budući da su zakonom zaštićeni, njihov broj sve je veći. S vremenom se ukazala potreba da ljudi na organiziran način pomažu medvjeđoj zajednici. A jedan od vidova te pomoći jeste i briga o medvjedima siročićima. Upravo jedno takvo sirotište osnovano je ovdje u Kuterevu. Namijenjeno medvjedima, uskoro je postalo hit okupljalište za volontere iz cijelog svijeta koji, pomažući medvjedima, pomalo pomažu i sami sebi. Ja ih ne označavam kao volontere, to su mladi ljudi koji su iz različitih pobuda, razloga odlučili se doći vamo, neki su slučajno došli i zastali i ostali, a neki su se spremali dugo da bi ovdje boravili. Većina dugoročnih ostaje godinu dana, a preko sezone, ljetne sezone prošloga ljeta je bilo nešto oko 400 mladih ljudi koji su najmanje tjedan dana ovdje boravili i pokušali se uključiti u te aktivnosti. Najpoznatiji stanovnik Velebita, njegov najveći sin, sigurno je Nikola Tesla, genije bez kojeg bi čovječanstvo još uvijek tapkalo u mraku. Da, Nikola Tesla rođen je baš ovdje u Smiljanu, malom ličkom zaseoku u neposrednoj okolici Gospića. Od rodne kuće ovog mega giga naučnog stara napravljen je memorijalni centar koji svoje posjetitelje podsjeća na ključne izume Teslina epohalnog naučnog opusa. Pored ostalog, na svojoj koži posjetitelji se mogu uvjeriti da struja napona 50.000 volti i nije neki bauk. Na tavanskom prostoru su smješteni funkcionalni izumi Nikole Tesle, znači poput Teslinog elektromotora, indukcionog okretno-magnetskog polja, također poznatije kao Kolumbovo jaje, Teslin transformator, Teslina turbina, a možemo vidjeti razliku između Teslina izmjenične i Edisonove istosmjerne struje. Zbog
Zbog neprocjenjive prirodne vrijednosti, područje Velebita je još 1981. godine proglašeno Parkom prirode. Ustanovljena su i dva nacionalna parka, Paklenica i Sjeverni Velebit. Inače, ova planina dijeli se na tri velika prostora, Sjeverni, Srednji i Južni Velebit. Šumske ceste će vas iz krasnog začas dovesti tik pod Zavižan, najviši vrh Sjevernog Velebita. U sunčane dane odavde je lijep pogled na more i obližnje otoke, kao i na ostatak Sjevernog Velebita, koji svoja mišićava leđa pruža u nedogled prema jugoistoku. Ovdje je i planinarski dom, te meteorološka stanica koja godinama brižljivo bilježi nemirne susrete kontinentalne i mediteranske klime. I stanicom i domom već generacijama upravlja obitelj Vukušić. Pa divlje životinje su tu doma, i medvjedi, vuk, i risi, i ovaj... Evo, prije četiri večer je medvjed bio tu u blizini. Psi su lajali, nije ih baš ni obadira puno. Nije nezgodan, sretnemo se, pametniji popušta još nikad ja nisam pobjegao. Otac je radio 35 godina, ja sam 40, jedan brat je radio 12 godina, jedan 8 godina. Moji sinovi su, dvojica rade tu, već su, jedan je 12, jedan 13 godina. Eto tako to, preko 125 godina. A i kazne se zbrajaju, da. Možda još i zanimljivo da preko 125 godina imamo manje od 125 dana bolovanja. Svi skupa. Čudni su puti gospodnji, Bog zna kuće ko, ali potencijala ima. Idemo! Osim predivnog nadzemlja, Sjeverni Velebit ima i čudesno lijepo podzemlje. Ova tvrdnja svoj puni smisao dobija ukoliko se spustite 1400 metara duboko u skrovite zakutke Lukine jame. Njen podzemni labirint, nažalost, za sada mogu posjetiti samo iskusni speleolozi, jer je spuštanje u kraške jame izuzetno složan i opasan posao. Velebit karakteriziraju velika livatska i šumska prostranstva kombinirana sa stjenovitim vrhovima, maštovitih obličja i zanimljive geološke strukture. Ulogu žile kucavice područja Srednjeg Velebita na sebe je preuzela cesta koja iz Gospića preko Baških Oštarija spaja Liku sa Primorjem. Ovaj kraj oduvijek je naseljen, čemu svjedoče i današnja naselja. Obitelj Vlade Prpića od pamtivijeka je ovdje. Ni on nije htio otići negdje u daleki svijet, nego se nakon kratkog izbivanja vratio i izgradio Brvnare, u kojima gosti planinare iz Hrvatske i regiona. Upravo je Prpa, kako mu je nadimak, vjerovatno po najbolji poznavatelj ovog područja. Nevjerovatna je ljubav koju sijava dok priča o Srednjem Velebitu. Vlada, planina ima svoju dušu, ja ne znam. Teško to definirati. Meni je planina život. Doslovce život. Ja teško bi mogao negdje drugdje živjeti. Ja ovdje jedino osjećam svu slobodu i duhovnu i fizičku. Ima prostor, ima različitih promjena klimatskih. Pa ne znam, možda je duša prirodnjaka me tu prikovala. Ko će ga znati? Ne znam, ja ne mogu bez toga. Zapravo veselim se. Veselim se svakoj stvari ovdje koja se pojavljuje u planini. Jel? Planina inače znamo da je dosta osebujna, okrutna, surova zna da je biti. Ja puno odlazim, hodam, pentram gore po Velebitu, po stjenčugama, istražujem, tako fotografiram. I moja teorija je da je malo jedan život za Velebit. Osobitu pejzažnu vrijednost ima područje Dabarskih kukova, do kojih se dolazi slikovitom šumskom cestom kroz kamenu galeriju.
Vozeći se prema ravnom Dabru, prostranoj Kraškoj u dolini ravnog dna, isprva ćete imati divan pogled na more i Jadranske otoke, nakon čega ulazite u bajkoviti svijet kamenih struktura koje vas očaraju već na prvi pogled. Ravni Dabar također je u prošlosti bio stalno naselje, čak je imao i područnu školu, koja je danas pretvorena u planinarski dom. Biser Južnog Velebita je nacionalni park Paklenica, koji je prije svega poznat po svojim izvanrednim mogućnostima za sportsko penjanje i alpinizam. Kroz godine glas ovom bogom danom mjestu proširio se širom planete, tako da danas nema dana u kojem nećete sresti na stotine zaljubljenika, kako se penju strmim stijenama kanjona Paklenice, dovikivajući se na različitim jezicima i narječima. Biser Paklenice jeste Anića Kuk, 400 metara visoka stijena, čiji zagonetni ipsilon od samog početka intrigira penjače. Ovdje se stvarala i povijest hrvatskog alpinizma. I sam sudionik i kreator te povijesti, bez premca najvažniji hrvatski alpinist Stipe Božić je svakako najbolji sagovornik na ovu temu. Prvi uspon je zabilježen između dva rata i to je poznata priča kada je Bram poginuo unutra, po njemu je i nazvan jedan od prvih smjerova, zapravo prvi smjer. Nakon 50. godina, nakon što se otvorila Paklenica ponovo, počela se pisat legenda, zapravo počela se pisat povijest osvajanja Anića Kuka. Jer bilo je izazov, u svijetu se ispenjale mnoge stijene u Alpama i tako dalje. I sad je bio, naravno, domaćim penjačima izazov kako savladati Anića Kuka i to po sredini. Pa onda su počeli nekako obilaziti oko tog znamenitog klina, oko ovog, kao oko ove forme stijene. Pa onda su, ima čak i priče legendarne, ono, pošalice, kako su došli Zagrebčani, uvijek je bio rivalitet između Zagreba i Splita, pa su došli zagrebački penjači, pogledali su i rekli su, to nema u cijeloj Hrvatskoj opreme za ispenja tuda kroz sredinu stijene. Onda su došla dva mulca, zapravo dva mladića Spliska, koji su materi ukrali uže sa sušila, tako nekako, jeli, stilski rečeno, i ispenjali su to za nekoliko sati mosoraški smjer. Jel. E, onda se naravno nastavilo penjati dalje, pa ispenjan Velibitaški, pa onda kroz sredinu klin, pa onda kasnije je došla nova era još jačih penjača, kad su zagrebački penjači Alera i Maligan Čepelak ispenjali brid klina. Onda kroz to vrijeme su počeli dolaziti Slovenci i zapravo Paklenica je nekako postala brend što se penjanja tiče. U međuvremenu, tamo negdje 80-ih godina se počelo razmišljati da se logor koji je bio tu, tu je znalo biti po stotinu, dvije stotine, tri stotine šatora, preseli zapravo u Stari grad. I to je bio dobar potez jer tolika količina ljudi nije mogla tu stati, pogotovo u tim prazničkim danima 1. svibnja i 29. studenog i tako. Kad je bio ono, kad su bili nacionalni praznici. I sa razvojom slobodnog penjanja, koje je došlo nekako iz Amerike, kad smo napravili 84. prvi međunarodni logor slobodnih penjača, tu je Paklenica postala još veći hit, jer se o tom logoru pisalo u stranim časopisima.
I sad vidimo da Paklenica dnevno primi na tisuće penjača. Naravno i nacionalni park u skladu s time se razvijao, tako da su nekako prihvaćali te penjače. Što u drugim nacionalnim parkovima po svijetu nije bio baš česti slučaj, nisu baš rangeri volili penjača. Ali ovdje je ta neka simbioza i suživot između penjača i uprave nacionalnog parka, tako da mi oni će vam i pomoć u snalaženju, pomoć u spašavanju i tako dalje. Zato i je Paklenica trenutno brend. Evo, sada je slabo vrijeme, ima bar jedno 500 penjača unutra. Alpinizam je jako opasan sport. Na svojoj koži je to najbolje iskusio upravo Stipe Božić. Kroz godine penjanja na najviše vrhove svijeta, čak i Mont Everest na kojem je bio dva puta, izgubio je čitav niz prijatelja i poznanika. Svaki gubitak ostavio je boru više na njegovom licu. Prvo ideš na vrh planine ono sa zanosom, jeli, ono, hoćeš se približiti nebu, ono, dotaknuti nebo, znači, ono, hoćeš postati božanstvo sam ili dotaknuti božanstvo, jeli, božansko. A onda kad te, kako mi kažemo, okrpi, kad nekoga usmrti, onda postaješ svjesan zapravo koliko si ranjiv, koliko si malen i koliko si ništavan. Jel? I to su strašni šokovi. U tom trenu kad se dogodi nesreća, misliš da nikad se više nećeš vratiti u planinu. Ja sam nakon prvog Everesta, kad Yang Fu poginuo u silazu, jel? Ni zapadni greben mislio, evo, nije to za mene više, ja to ne mogu podnijeti i tako dalje. Međutim, ponovo sam došao. Pa onda kasnije ekspedicija na Manaslu, gdje smo imali dvije žrtve. Pa onda gotovo svaki 8000-njak je uzeo poneku žrtvu i svaki put sam mislio kako se više neću moći vratiti. Ali nekako opet s druge strane sam mislio kako taj naš san ipak treba nastaviti. I mislio sam da je svaki od tih momenata ključan, ako odustanem, odustao sam zauvijek i ne samo za sebe, nego nekako sam priznao poraz i drugima, a činilo mi se da taj san je vrijedno nastaviti, naravno, uz takve žrtve, pazit se i tako dalje. Ali tu je zapravo u svemu skupa najveći čimbenik sreća. Nju ili imaš ili nemaš. A nakon napornog penjanja po stjenama, sve penjače ćete naći kod Inka, legendarnog ugostitelja koji ovdje u Stari Gradu na ulazu u Paklenicu brine da ko ne ostane gladan ili žedan. Ovu gostionu su roditelji otvorili 65. godine. I to su držali veliki niz godina. Jedan vremenski period to je držao brat i u toj podjeli ona je to pripalo meni. I tako sve sav ta niz godina to dosta dobro funkcionira, samo održivo i bitno je da se radi. To je već je postalo ono kao jedna šira poznata familija i ne samo unutar Hrvatske i Slovenije i tako. I poznaju se svi ti penjači ono i sa Slovencima, Bosancima, Austrijancima i kad se tu nađe. Oni su svi ono sretni nekako što se jedan drugoga sreli. I tako i tu se neka onda i popije i pojede. I šta ja znam, to je postalo jedno šire poznanstvo. Između tih penjača i tako. Penjači su u usporedbi s ovim drugim super goste. Jednostavni su, nisu prekomplicirani, zahtjevni. Najviša tačka Velebita je Vaganski vrh. Međutim, kada smo Stipu Božića upitali koji je za njega najljepši vrh Velebita, bez mnogo dvoumljenja rekao je Sveto brdo, kako zbog visine, tako i geografskog položaja. I doista, posljednji u nizu velikih velebitskih vrhova, svom pohodniku nudi jedinstven pogled na more i unutrašnjost kontinenta. Na putu prema ishodištu za polazak na Sveto brdo su Tulove grede, koje su za mnoge posjetitelje upravo najmaštovitiji kutak velebitskog kraškog svijeta.
Mistična magla pojačava utisak nestvarnosti koji vas obuzima dok gledate ove čudesne oblike. To su dušice, to je jedan od nekoliko ljetnih ispašišta, ljetnih stanova na Velebitu. Visina je 1400 metara. Do prije jedno 40-ak godina tu bi bilo puno ovaca, krava, volova, koje bi ljudi dotjerali od ozdo iz Primorja, zapravo iz Kreševa, iz Maslenice. Evo odavde s Dušica je najlakši pristup jednom od najviših vrhova Velebita, Svetom brdu. On je 1700 i nešto visok, brojke ono dobro ne pamtim. Samo jednu brojku dobro pamtim, onu najvišu na svijetu, 8848. I odavde je jedno sat i po hodanja do vrha Svetog brda. I karakteristično je to zapravo što hodate po grebenu i s jedne strane nekako gazite po lici, a s druge strane po Mediteranu, po kontinentu i po Mediteranu. Znači imate razgled s obe strane na prekrasnu Liku i na more i na otoke koji su dole na jugu. Kad bi zaista trebao kazati koji mi je najljepši vrh i najdraži predio, onda bi to bilo ovo, Dušice, pa onda najljepši vrh Sveto brdo. Baš iz razloga što je kao neka piramida, nekako čak i mistična iznad ovih livada, sa istočne strane, zatim šume sa sjeverne i ovog krškog predjela sa južne strane, gdje evo tamo blizu je i Paklenica gdje sam proveo pola mladosti. Na Svetom brdu smo, najvišem istočnom vrhu Velebita. Iza mene je najviši vrh Velebita, Vaganski vrh. Dole desno je Paklenica, zapravo dvije Paklenice, mala i velika, koje su značajnu ulogu odigrale za hrvatski alpinizam. Tamo na istok je Crnopac, koji je također vrlo značajan i lijepi masiv Velebita, pa zatim Tulove grede. I vjerojatno Sveto brdo će jedan put postati čak i skijaški centar, iako smo sada ljeti tu, ali zimi se sve pokrije snijegom i skijati na Ličku ili na Dalmatinsku stranu je prekrasno i vjerujem da će se to jednom i ostvariti.